U 212. emisiji Školska liga donosimo vam. Posjetili smo Ogulin gdje je protekli vikend bilo niz zanimljivih događanja. Na nogometnom stadionu u organizaciji škole nogometa Ogulin održan je 8. međunarodni turnir. U gradu je u organizaciji turističke zajednice održan 12. po redu Ogulinski festival bajki. Veličanstveni doček Ogulinci su priredili svom velikom sportašu i proslavljenom rukometnom reprezentativcu povodom osvajanja rukometnog zlata Europske lige prvaka. Prije navedenih tema upoznajmo ovaj bajkoviti grad kroz riječi gradonačelnika. Nalazite se u najljepšem gradu na svijetu, gradu Ogulinu koji se nalazi u središtu naše Hrvatske, gdje je prometno izuzetno dobro povezan sa ostatkom Hrvatske autoputom od Zagreba do Dubrovnika i željezničkom prugom između Rijeke i Zagreba. Ogulin je jedan jako lijepi gradić i jako povoljan i poželjan za život kako nas građana, tako i turista i ljudi koji dolaze i navraćaju naš grad. Što je to što možete izdvojiti u gradu u Ogulinu? Pa mogu izdvojiti povijesne znamenitosti kao što vidite iza nas Frankopanski kaštel koji je i temelj izgradnje i razvitka grada Ogulina. Mogu izdvojiti čitav niz sportskih objekata i sadržaja, čitav niz prirodnih ljepota grada Ogulina. Mogu izdvojiti sakralne objekte koji se nalaze u gradu. Tu je još i čitav niz drugih sadržaja koji privlače ljude i turizam u gradu Ogulinu je dosta razvijen i puno ljudi posjećuje naš grad. Zašto kažu za Ogulin da je bajkovit? Pa Ogulin je bajkovit grad zbog toga što je u Ogulinu 18. travnja 1874. godine rođena jedna od najvećih spisateljica za djecu Ivana Brlić-Mažuranić. I Ogulin je jednostavno saživio sa tom bajkom i živi bajku i 2013. godine izrealiziran je jedan krasan projekat Centar za posjetitelje Ivana Kuća bajke i kroz festival Ogulinski festival bajke, Ogulin jednostavno živi sa bajkom i živi za bajku. Mnogo je priča o vašem gradu, pa tako i ljubavnih, s tragičnim završetkom. Pa tako je, to je jedna povijesna ljubavna priča koja je donijela i ime našem kanjonu, to jest našem, kako ga mi Ogulinci zovemo, ponoru, Đulinom ponoru, gdje je prema legendi jedna mlada dama pod imenom Zulejka skočila u taj ponor, to jest oduzela sebi život zbog ljubavi, zbog jednog junaka, vojnika Milana Jurajića u to vrijeme, u to povijesno doba ratovanja protiv Turaka. Ali također Ogulin je i sportski grad, imate veliki broj klubova, sportaša i vrhunski sportaša. Naravno, Ogulin jako puno izdvaja za sport i bavi se sportom. Procjena je da je negdje oko 1500 ljudi, djece i općenito građana Ogulina vezano za sport. Dosta velikih igrača je izišlo iz Ogulina, pa evo imali smo i sinoć jedan veličanstveni doček našeg Luke Cindrića, jednog od najboljih hrvatskih rukometaša. Gradonačelnik je također bio sportaš koji je trenirao nekoliko sportova, a i danas je aktivan, ali rekreativno. Rekreativno se bavim tenisom, aktivni sam planinar, bavio sam se nekoliko godina i automobilizmom. Jednostavno volim sport i uživam u sportu. Gradonačelnici su aktivni od 0 do 4, ono kako se kaže, koliko je bitna kondicija i koliko je sport bitan za obavljanje gradonačelničke funkcije? A naravno da je bitan, kondicija je najbitnija i puno je to 24 sata biti u funkciji, zbog toga je i potrebna kondicija i to je izuzetno važno i bitno da gradonačelnik bude u dobroj fizičkoj spremi. Grad Ogulin je odlična i zanimljiva turistička destinacija, a što možemo doživjeti i vidjeti u ovom bajkovitom gradu, rekla nam je direktorica turističke zajednice. Osim ovoga festivala bajke koji se održava svake godine u 6. mjesecu, imamo još druge manifestacije koje bi svakako bilo lijepo posjetiti, koje vrijedi pogledati. Sljedeći vikend je smotra folklora, jedna od najvećih smotri folklora u Hrvatskoj, igra kolo. Nakon toga, krajem 6. mjeseca, počinju ljetne frankopanske večeri koje se održavaju cijeli 7. mjesec. Nakon toga krajem 9. mjeseca imamo dane ogulinskog zelja i meda
Imamo u 8. mjesecu tradicionalni moto susret, bit će i brdska auto utrka u 8. mjesecu i naravno godinu završavamo kao i većina gradova u Hrvatskoj s adventom. A također imate mnogo kulturno-povijesnih znamenitosti. Da, naravno. Imamo Frankopanski kaštel koji svakako vrijedi pogledati, unutra je zavičajni muzej. Odmah tu se nalazi Ivanina kuća bajke koju svakako preporučam. Unutra vas čeka Ivana Brlić-Mažuranić koja pripovjeda i ima pripovjedne ture. Imamo naravno Đulin ponor, jedan najveći špilski sustav koji je do sada istrošeno 16,5 km koji se proteže ispod grada. To je jedinstvena stvar u svijetu da je jedan grad iznad špilje, znači to je svakako fenomen. Imamo jezero Sabljake, imamo Šmitovo jezero i tu je naravno planina Klek koja je i koljevka planinarstva. Znači ideja o planinarstvu i planinarskim društvima je nastala na Kleku. Sportska zajednica grada kroz svoj plan i program organizacijski i financijski prati sport, sportsku rekreaciju, kvalitetni sport, stručni rad i sportska dostignuća, najznačajnije sportske manifestacije u cilju afirmacije i popularizacije sportskih klubova kao i cjelokupnog sporta u Ogulinu. Sportska zajednica grada Ogulina ima čak 60 sportskih organizacija, članica, sa otprilike oko 2 do 2,5 tisuće sportaša, sportskih djelatnika, rekreativaca i tako dalje, što je dosta velik broj s obzirom da se zna da imamo oko 10.000 stanovnika. Sportska zajednica grada Ogulina po novom zakonu o športu financira putem natječaja sportske udruge. Obično prošle godine i ove godine prošlo ih je 15 do 18 koje financiramo, koji su uglavnom u sustavu natjecanja i uglavnom sve te udruge, jedan od glavnih uvjeta da imaju mlade sportaše u natjecanju. Dakle, nijedan klub koji nema, recimo, neki pomladak ili ne radi sa mladima, ne može se financirati preko sportske zajednice, iako svim ostalim klubovima usupamo besplatno sportske objekte za korištenje. Eto, možemo se pohvaliti, pogotovo posljednjih 10 godina, iznenadni veliki bum sa rezultatima naših mladih, pogotovo mladih sportaša, sa puno osvojenih državnih naslova prvaka i ostalih, čak i međunarodnih uspjeha i svjetskih rezultata, tako da smo posebno ponosni, a sve to je jedan rezultat sistematskog rada i naše organizacije, jer smo prije nekih 10 godina uspjeli iz proračuna grada Ogulina isposlovati nekih 300 tisuća kuna i time smo financirali rad trenera sa mladima, dakle oko 1500-2000 kuna mjesečno za rad upravo samo tih trenera sa mladima u 10 sportova. Vrlo brzo, već nakon nekoliko godina, to se pokazalo kao jako korisno, počeli su stizati odlični rezultati, reprezentativci, državni prvaci itd. Povijest nogometa u ovom gradu datira iz 1920. godine. Prvi klub osniva se 1922. U svojoj dugoj povijesti nogometa Ogulin je imao uspona i padova i klub se održao do danas. Nositelj razvoja kluba je škola nogometa Ogulin, koja je 10. i 11. lipnja organizirala 8. međunarodni turnir za uzrast Limači 2006. i Karlići 2008. godište. Na turniru je sudjelovalo nekoliko stotina djece iz različitih dijelova Hrvatske. Školu nogometa Ogulin predstavio je predsjednik. Škola nogometa Ogulin osnovana je 2010. godine sa ciljem da okupi mlade igrače sa područja bivše općine Ogulin, znači šire od grada Ogulina. Ekipa koja je to odradila, cilj mi je bio da s tim dečkima postižu bolje rezultate, a mlađi kadar koji ili slabiji kadar koji nije, da okrupne po klubovima koji kotiraju gradu Ogulinu. Mi smo, nova ekipa, stigli tu pred 2,5 godine, opet težimo tome da tako nastavimo planski raditi. To je dosta složen proces koji zahtjeva puno rada i truda. Okupili smo jednu ekipu koja je na to sve pristava i evo trenutno u klubu imamo 100 djece u uzrastima od 2001. godište do 2010. godište. Natječemo se u ligama Nogometnog saveza Karlovačke županije po kategorijama. Najmlađi uzrasti su nam Karlići, oni su nam 2008. godište i mlađi. Onda imamo skupinu Limača,
njih imamo puno u tom godištu, onda smo ih raspodijelili u dvije kategorije, Limači 1, Limači 2 i oni su 2006. godište i mlađi. Onda imamo mlađe pionire, oni su u uzrastima 2004. i mlađi i imamo pionire, oni su 2002. godište. Sa njima trenutno radi 6 trenera koji imaju licence UEFA C i UEFA B. Ovo što vidimo danas na treningu, očigledno da je velika zainteresiranost za nogometom ovdje kod vas. Pa je, grad Ogulin oduvijek ima dugu tradiciju nogometnu, zato i kažem da ima puno klubova u gradu i okolo. Međutim, sam grad, ko grad ima puno djece, tako da većinom sva djeca kotiraju u školu nogometa Ogulin. Surađujemo i sa nekim klubovima oko nas, htjeli bi da ta suradnja bude bolja, međutim to je sad na njima, da jednostavno shvate da, da u budućnosti moramo svi surađivati da bi nam svima bilo bolje. Klub ima više selekcija koje rade po posebnom planu i programu koji provode licencirani i educirani treneri. Treneri jesu kvalitetni, moramo priznati, rijetkost je danas da neko ima volju i želju da radi sa djecom, to je izuzetno puno truda, imamo 4 puta tjedno treninga, vikendom utakmice, znači 5 puta po 2 sata su na stadionu, sad izračunate koliko je to tjedno puta, mjesečno puta godišnje, ali to su i pripreme kod kuće, stvarno treba imati ljubav za takav posao. Mi ih platimo u mogućnostima koliko hoćemo i ovim putem bi se stvarno zahvalio svima trenerima, hvala vam lijepo što izdvajate svoje slobodno vrijeme za rad sa djecom. A također vjerojatno morate zahvaliti roditeljima koji su također prisutni ovdje stalno i vode djecu na trening. Je, moramo priznati, ima roditelji, roditelji su nam dali povjerenje, to kad vam neko ustupi dijete svaki dan 2 sata, to je ipak velika obaveza. Ja sam otac 3 djece i znam kad nekome daš dijete da ti čuva toliki period, da i vodiš na putovanja, velike su obveze, putujemo autobusima, kombijima, druženja, to uvijek iziskuje oprez sa djecom i ovim prilikom zahvaljujem se roditeljima što su nam dali to povjerenje da brinjamo o njihovoj djeci. Škola nogometa Ogulin ima više selekcija, a neke od njih vam predstavljamo u nastavku. Nalazimo se na stadionu NK Ogulina sa ekipom Karlića, to je godište 2008-2009. i mlađe. Radimo na tehnici vođenja lopte, prijema lopte, udarci po golu i znači baziramo se na tehnici najviše. Takmičimo se u Karlovačkoj županiji, imamo ligu Karlića i ove godine smo osvojili 5. mjesto. Znači 2 boda su nam samo falila za 3. mjesto. Ekipa je dobra, treniraju 4 puta tjednom i nedjeljom imamo turnirski dio utakmica, znači igramo kolo u Karlovcu, kolo u Ogulinu i Duga Resa i većinom u Karlovcu. Svi igrači su dobri učenici, redovito pohađaju treninge i po tom pitanju nemamo problema. Šta se tiče suradnje sa NK klubom Ogulin, dobili smo na korištenje glavni teren, pomoćni teren i imamo na raspolaganju kombi od škole nogometa koji koristimo i od sportske zajednice i škole, prve osnovne škole, što je većina učenika pohađa prvu osnovnu školu, a drugi dio učenika je u školi Ivane Brlić-Mažuranić. Tu smo na treningu. Ovo je kategorija 2007. godište, dakle Limači 2, ima nekih čak godinu dana mlađih koji su se pridružili. Ništa, šta reći, evo, snimili ste ovu vježbicu za rad nogu koja je vrlo bitna u sportu, u bilo kojem sportu, pogotovo nogometu. I zbog koordinacije i zbog brzine i zbog svega, zbog promjene ritma koja je potrebna tim klincima, pogotovo u ovom periodu njihovog razvoja. Trenizi traju inače u prosjeku oko sat i pol, 4 puta tjedno imamo za sada, plus jedna utakmica vikendom. Puno toga se radi sa loptom, da se što prije dobije osjećaj za nju i da se što prije usvoje elementi tehnike koji su potrebni, bez toga nema daljnjeg igranja nogometa, tako da
Dečki to super odrađuju. Vode me mlađe i starije pionire. Danas trenutno imam ovdje mlađih i starijih 15 na treningu. Imam B UEFA licencu, a u klubu sam 7 mjeseci. Danas smo radili tu neke vježbe, tri vježbe brzine i ubačene znači elementi sa loptom, sa šutom na gol. Znači radili smo isključivo na brzini. Znači vodim pionire i mlađe i starije, s tim da su tu godišta 2005, 2004, 2003, 2002 i 2001 izlazno koje će znači u juniore na jesen. Imamo, ja bih napomenuo da imamo jednu curu, odnosno dvije, tu je danas trenutno Leonarda Sertić i imamo Stelu Salopek. Mi smo selekcija 2006. i 2007. godište. Natjecali smo se u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Ostvarili smo ove sezone treće mjesto, što je jako dobro, pohvalno. Ekipa ima znači 15 članova, od kojih su nekih trenutno u školi prirode sa svojom školom. Radili smo vježbu znači, sa 5 igrača koji trebaju znači, stvoriti višak u nekom prostoru. Znači, vježba je tako zvani dupli pas, kod koje igrač dolazi po loptu, odlazi, otvara se i prima i tako u krug. Šta još reći, bili smo na zimskom nogometnom turniru u Rijeci, ostvarili smo zavidan rezultat, došli smo do četvrtfinala u kojem smo ispali od nogometnog kluba Crikvenica. Ove godine smo imali najboljeg strijelca u Županiji, u selekciji Limača, igrač je Josip Sabo, imao je 30 golova. Treniram 4 godine i treniram za Limače 1. Najbolji strelac sam Karlovačke lige, imam 30 golova i uzor mi je tata Josip. Treniram u školi nogometa Ogulin, imam 9 godina, 2008. sam godište. Treniram za Karliće, treniram već 4,5 godine, uzor mi je moj tata Dalibor. Za nogomet sam počeo trenirati zato što sam to vidio od prijatelja i onda je to i mene interesiralo. Na trenizima i na utakmicama volim jako pucati penale, a imam najbolji šut u kategoriji. Recimo, bili smo sada nedavno u 1.5. u Skradinu. Nažalost nismo prošli grupu, ali smo nakon spavanja i zabavne noći išli na Krk, Slapove Krke. Na ovogodišnjem 8. međunarodnom turniru okupio se veliki broj ekipa iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Predstaviti ćemo vam ekipe iz nogometnog kluba Čulinec iz Zagrebačke Dubrave i nogometni klub Bjelovar iz istoimenog grada. Mi smo nogometni klub Čulinec, dolazimo iz Zagreba, točnije iz kvarta Donja Dubrava. Evo, postojimo već jednih preko 30 godina. Ovdje smo na turniru u Ogulinu za uzrast Limača, znači 2008, 2009, 2010, 2011 godište. Ovdje postojimo već i radimo u Donjoj Dubravi. Znači imamo 6 uzrasta, s time da imamo i prvu momčad, i juniore, i pionire starije i mlađe. Došli smo na poziv škole nogometa Ogulin, koje se ovim putem zahvaljujemo na pozivu, na gostoprimstvu, na svemu što su nam pružili. Bilo nam je lijepo, ugodno i zahvaljujem još jedanput. Ovo nam je prvi turnir u Ogulinu na kojem smo nastupili. Treniramo ovoga 3 puta tjedno, po sati 15 minuta traju treninzi otprilike. Gradimo elementarnu tehniku, koordinaciju, razne igre, spretnosti i koordinacije. Zahvalio bih se još jednom ovoga pozivu Ogulinaca na ovaj turnir. Moja ekipa, ja sam trener ove mladeži, najmlađe ekipe na ovom turniru. Dolazimo iz lijepog grada Bjelovara u još ljepši grad Ogulin.
čestitao bi, znači, zahvalio se organizatoru i gradu Ogulinu, znači školi nogometa Ogulin, što nas je lijepo pozvao da prisustvujemo ovom turniru. Lijepo je vidjeti, znači, mladež na okupu. Čestitao bi svim ekipama. Nakon dva dana i finalnih utakmica 8. međunarodnog turnira u Ogulinu dobili smo pobjednike, najbolje igrače i strijelce, a to su u kategoriji Karlića ekipa škole nogometa Gorski Kotar. Najbolji igrač bio je Dorijan Grgurić iz škole nogometa Gorski Kotar, a najbolji strijelac Adijan Mujakić iz nogometne škole Kladuša s 8 postignutih golova. U kategoriji Limača najbolja ekipa bila je ekipa nogometnog kluba Tim Kabel iz Zagrebačke Dubrave. Najboljim igračem proglašen je Dubravaš Branko Pavić, a najboljim strijelcem također igrač iz Dubrave Mateo Sertić, 14 postignutih golova. U Ogulinu se sportom bavi veliki broj građana kroz klubove i sportska društva, pa tako i u mjesnom odboru Prapuče Zagrad, gdje se ljubav prema sportu nasljeđuje iz generacije u generaciju. Društvo za športsku rekreaciju KOC Ogulin, znači nalazimo se u Ogulinu, mjesni odbor Prapuče Zagrad. Društvo djeluje od 1998. godine, osnovali su ga naši očevi. Mi smo kao djeca uvijek pomagali tu, radili, znači krenulo se od nule, tu je bilo jedno smetlište veliko, znači to se sve očistilo, počelo se graditi i mi smo nastavili i preuzeli od njih sav posao koji je. Odlična lokacija za bavljenje sportom, za rekreaciju. Evo, vidimo Klek se odavde odlično vidi, vjerojatno ovaj signal da je čisti zrak i za bavljenje sportom idealno. Idealno je ovdje, znači nema prometa, svjež zrak, kao što ste i rekli, na otvorenom je, nema prometa toliko da bi djecu ometalo, sigurno je, ograđeno, imamo sve vrste sportova, znači od malog nogometa, rukomet, košarka, odbojka, tenis i sa strane imamo jedno bočalište za starije osobe koje imaju volju. Komisija naše udruge je na jedan transparentan, jednostavan način što lakše je pojednostaviti i približiti sport ljudima, prije svega djeci. U suradnji sa školama, sportskim institucijama nastojimo organizirati preko ljeta sportske večeri, razne turnire od rukometa, odbojke, tenisa, nogometa, ovisno o zainteresiranosti polaznika, znači koji dolaze. Već ste spomenuli da je ovo izvrstan predio grada, znači mi se nalazimo blizu korita rijeke Dobre gdje je pogodno jako i za jedno kanuiranje, tu je Klek koji se vidi, znači tu da ide i pješa planinarska staza prema gore vidimo jednu šumicu koja je idealna za jednu trim stazu u budućnosti ako bude razumijevanja i volje, znači lokalnih vlasti da se projektira i napravi. Ono što mogu spomenuti je baš danas, žao mi je što nećete moći biti na večer, imamo prezentaciju tenisa za najmlađe od 6 do pola 8, a od pola 8 za njihove roditelje. Znači radi se o tome da nabavimo rekvizite, mreže i loptice i djeca koja nemaju prilike ili ne znaju da postoji recimo teniski rukomet i bilo koji klub, mi im tu na terenima dovedemo trenere iz klubova i približimo im to na najbolji mogući način. U Ogulinu je otvoren 12. Ogulinski festival bajke koji je okupio veliko mnoštvo mladih iz svih dijelova Hrvatske. Bajkovito, prirodno okružje i ogulinske ulice i trgovi postali su tako postolje prpošne atmosfere kreativnog stvaranja i izražavanja brojnih izvođača koji su u interakciji s posjetiteljima probudili bajku. Ovaj jedinstveni projekt u Hrvatskoj potaknut je stvaralaštvom Ivane Brlić-Mažuranić, koji je rodni grad pružio toliko utisaka i energije da objedini moć prirode i čovjeka punim srcem i maštom u svojoj zbirci Priče iz davnine, koja je danas u svom rodnom gradu centru za posjetitelje Ivanina kuća bajke, svojim likom i djelom domaćica svim bajkopiscima i bajkama svijeta. Ove godine se održava 12. po redu Ogulinski festival bajki, znači evo 12. godina nam je. Puno je ljudi, puno je djece, evo kao što vidite gužva je tu iza nas, tako da evo zabavljamo se i uživamo. Iz Rijeke i Zagreba su karlikom došli vam gosti.
Da, došli su brojni turisti, ovoga što nam je jako drago, išli smo ih dočekati, pripremili smo znači karlek iz Rijeke i Zagreba koji je stajao na usputnim postajama, također karlek kreće iz Ogulina u popodnevnim satima, da ljudi koji su došli s karlekom se mogu i vratiti. Što ste sve organizirali, vidimo ovdje puno toga? Ovako imamo brojne radionice, brojne predstave, neizostavno pripovjedanje jer je Ogulin zavičaj bajki, pa naravno i pripovjedanje bajki, tako da ima svega, za svakoga po nešto. 7 pozornica, paralelno se odvijaju događanja na tih 7 pozornica, a roditeljima prepuštamo da odaberu što je najbolje za njihovu djecu i svakako preporučamo da pogledaju što više toga. Imate također jedan zanimljiv lik koji vodi program ovdje na ovom trgu. Da, to je naš Regoč, znači div iz Ivaninih bajki, koji je evo došao je tu posjetiti nas i on je ovoga svake godine s nama na festivalu, vodi program i eto on je uprizorio Regoča iz bajke. Pa danas je moj dio priče ovdje da budem recimo na usluzi svima, jako puno djece što je neuobičajeno za mene jer ja sam navikao kao Regoš biti uvijek više sam i tako, međutim kad je puno djece to je prilika da se iskoristi i da se s njima naravno pozabavi malo, da ih se uputi šta i kako se radi na festivalu i to je recimo moj dio priče. Za naše mlade gledatelje, tko je Regoš? Regoč je jedan lik iz dijela naše Ivane Brlić Mažuranić koji je ogroman kao što je vidljivo i koji je dobričina kao isto što je vidljivo i ima jednu malu kosjenkicu kojoj je pomogao da spasi svoje selo od vode zlovode, naravno koristeći svoju ogromnu masu i snagu. Ja danas naravno srećom nemam potrebe da se spašavaju tako naši Ogulinci, ali je prilika ovako da iskoristim svoju veličinu, da privučem pažnju i djecu naravno malo i zanimiram i uputim ih u sve tajne festivala bajke. Na kraju naše emisije donosimo vam veličanstvenu sportsku proslavu koja je organizirana proslavinom rukometnom reprezentativcu i osvajaču rukometnog zlata Europske lige prvaka Luki Cindriću u prepunom Frankopanskom kaštelu. Luka je došao u vlakiću Bubiju u pratnju članova motokluba Vještice i to je doista bio nezaboravan prizor koji je oduševio brojne posjetitelje koji nisu htjeli propustiti ovaj doček. Naš Luka je veličanstven igrač i zaslužio veličanstven doček i Ogulinci su to sa svim srcem pozdravili i ja se nadam da je to uspješno i da je Luka sretan i zadovoljan što je Ogulinac i što je tako kvalitetan sportaš. Luka, svaka ti čast! Znači, zovem se Dražen i pripala mi je velika čast da u ime rukometnog kluba Ogulin pozdravim velikog Luku Cindrića. Luka, svi te dobro poznajemo jer si ti dokaz da iz našeg malog kraja dolaze veliki sportaši. Počeo si trenirati u našem klubu, a sada si u našoj reprezentaciji i u makedonskom Vardaru u kojem si postao prvak Europe. Samo tako nastavi, bez predaje. Pali pilu, kurblaj. Tako je, bravo Dražene! Dražen će se... Odlazimo iz Ogulina, puni dojmova, sretni jer smo upoznali predivan kraj Lijepe naše i grad koji diše punim plućima kako u sportskom dijelu, tako u kulturnom i zabavnom. Hvala Ogulincima na pomoći u realizaciji ove emisije sa željom da se ponovno sretnemo i nastavimo snimati nove životne i sportske priče iz ovog bajkovitog grada.